da Roma. Ali ovaj grad je poznat po tome što u najtežim trenucima se stvara neke emocije koje u biti izlače najbolje iz ovog grada. Ovi momci ovdje koji su sjedili tu za stolom, bilo ih je sigurno pola, su svojim trudom u tom intervalu povezali se s sjevernom tribinom Pecare na način da su meni jednostavno dali ideju da pokušam napraviti neku navijačku pjesmu koja, nažalost, u ovom gradu nije nastala jako dugo. Svi kojim sam dao tu ideju su rekli da sam lud, da je to smiješno, da nema šanse da napravim, jer budemo realno neki srednjovječni odvjetnik da napravi navijačku pjesmu nije baš logično, evo. Ali ako ništa znam u životu da ne postoji ništa što nije moguće, odnosno ako nešto želiš, samo je pitanje koliko ti je stalo do toga i šta si prema da to uradiš. Pa eto, momci, kad odete u Banja Luku za 2 tjedna, sjetite se ovoga, jer ništa nije nemoguće, ništa još nije gotovo, može i bude nešto. Hvala lijepo. Uglavnom, dva moja prijatelja koja, nažalost, više ne žive širkom Bregu, Igor i Joško, su mi pomogla da ostvarim ovu svoju ideju. Oni ne žive više ovdje, ali Širok je još uvijek u njima. Neki momci ovdje u salu su pomogli da realiziramo spot i večera ću vam pokušati pokazati to što smo radili godinu i pol, a što su ovi momci definitivno zaslužili da vide sebe u onim trenucima kad im je jedini nogomet bio ono što im je bitno u životu. Umjetnički dojam ove pjesme je nebitan. Realno govoreći, neko će se svidjeti, neko se neće svidjeti. To je potpuno nebitno. Cilj ovoga je da se pokaže da u Širokom Brijegu postoji dovoljno onih koji su spremni za ovaj grad i ovaj klub dati nešto kad se čini da je nemoguće da se to ostvari. I ja sam siguran da takvih ljudi ima jako puno. Cilj je da povedemo svoju djecu i svoje unuke za svoju ruku i odvedemo ih na Pecaru i pokažemo da pripadamo zajednici u kojoj živi. Ja znam da vas je ovdje jako puno koji vole Hajduk i Dinamo, Barcelonu, Real, meni to ne smeta 1%. Međutim, kad odete na te stadione, vi morate shvatiti da ste vi tamo turist koji gledate spektakl. Samo na Pecari, sjedite svoji sa svojima i samo u logu je naš klub. Za kraj, jednim novim generacijama koje će doći, moja generacija imala sreću da doživi najbolji trenutak ovog kluba, ja sam uvjeren da će doći generacije koje će opet doživiti to. Neka oni stvore neke nove stihove, neka kupe boju i prave nove grafite, nove transparente, neka pokažu svima oko nas da je Široki Brijeg još uvijek tu, da neće otići nigdje i da postoje oni čuvari grada tamo u kutu koji neće dopustiti da ovaj klub nestane. Pjesma se zove Grade voljeni, nadam se da će živjeti. Thank you.
sjećaš biti izgubljen. Ko si otio niku noći mi navodit ćemo te. Preko hrini, preko svake prepreke, prema novoj pobjedi. Tade voljeni. Naša crkva nima na odmorstvo briga, pusti na svome, pusti bez briga, taj mali dio našega neba, tu imaš seba, još sve što ti treba. Pjesme nogometnog kluba Široki Brijeg, još jedan veliki pjesak za Hrvoje Galića.